Evo nas u drugom dijelu emisije. Naša sljedeća tema je Futsal Dinamo, planovi za budućnost, naravno i kratki osvrt na sezonu koja je iza nas. Ako je najbolji gost za takvu temu nego i sam trener i juniora, ali i prve momčadi, Alen Jukić. Alene, dobrodošli. Dobro, hvala, dobro večer i lijep pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, za početak, ova sezona neobična, isprekidana od svega što nas je ovoga zadesilo, je prošla. Nekakav vaš osvrt, polufinalu ste bili, kako je to sve prošlo, imate li osjećaj da je to moglo i bolje i vi i ekipa? Pa, kao što si rekao, imam osjećaj. Sezona je bila drugačija, definitivno. I mislim da smo se mi kao klub sjajno snašli i odlično organizirali u toj cijeloj situaciji. Trebalo mi je svega nekoliko dana da preko Zoom aplikacije nastavimo trenirati. Kako se to može, znači više na nekoj fizičkoj pripremi i održavanju sportske forme igrača. To je napravila Petra Mandić, naša kondicijska trenerica. Naravno, ja sam bio prisutan sa više isto malo oko organizacije toga svega. Pa smo gledali termine koji igračima paše jer nisu svi u svakom dobu dana na raspolaganju i sve je to dobro funkcioniralo. Čim se moglo po preporukama stožera na bilo koji način ući u dvoranu u manjim grupama ili prvo na otvorenom po dvoranu, mi smo se tako organizirali, tako smo odmah počeli, tako da smo mi nastavak sezone dočekali prilično spremni. Kako je sve to bilo sa pauzom i sa cijelom tom nezgodnom situacijom. Di smo stali prije korone, smo i nastavili. Znači, moj neki plan i moje predviđanje je bilo ako pobijedimo sve tri utakmice regularnog dijela, gledajući raspored naših protivnika, uzevši u obzir potencijalne probleme sa kartonima u kojima su se nalazili i oni, i naravno i mi, računao sam da možemo doći do trećeg mjesta. Nije to meni bilo iznenađenje, jer naši direktni konkurenti za treće mjesto nisu imali tako lagan plasman, raspored. S time da opet to bi uvijek da pobjedimo tri utakmice, znači nije lagano pobijediti u ovoj ligi tri utakmice, zredno da to možeš garantirati, ali neki plan moraš imati, moraš se za nešto uloviti, mi smo se tu u klubu to ulovili, igračem sam to predočio, ne moram uvjeravati, oni znaju i znali smo našu i snagu naših protivnika i uspjeli smo dohvatiti treće mjesto, što je bilo bitno zbog domaćeg terena, ispostavilo se krajem utakmice, smo manje više znali da ako pobijedimo igramo opet sa Spinjačom, ali u četvrtfinalu, ali bilo je bitno da ne idemo iz Zagreba. Raspored je postao gust i onda je bilo bitno da tih par dana koje imamo iskoristimo za odmor i za trening, a ne za ili dan prije neko putovanje, dugotrajno i tako. Prvo u četvrtfinale bilo je dosta gusto, zanimljivo i otišli smo u jako dobrom stanju, bez ozljeda, odmorni, s vjerom u sebe. Zadnju prvenstveno smo ih tamo pobijedili. Očekivali smo utakmicu kakva je bila. Iskreno očekivao sam našu prezentaciju malo bolju. A sad, kažem, trener je tu možda, ja sam očekivao, to nije bilo. Igrači su dali svoj maksimum, bili smo dobro spremni. Neko sam tijek utakmice mi nije dao neki dobar nagovještaj. Mi smo njih sa par nekih grešaka nahranili u tom njihovom presingu, gdje su oni počeli više vjerovati u neke stvari. Mi smo možda malo neku tu bacili sumnju i propalo je prvo poluvrijeme. Dakle, propalo je, ali opet povremeno gubili smo samo 1-0. Samo. 1-0 je završila utakmica. Iako ovako ne možemo, ovo nije naša igra, ovo nije Futsal Dinamo, znači mi ćemo s drugo poluvrijeme sigurno biti bolji. Da li će oni biti bolji, neće biti bolji. To mi ne možemo predstaviti, možemo ih samo mi limitirati i sebe više razigrati. Ok, bilo je bolje, ali sva neka dodavanja koja mi ovisimo, koja će nas gurnuti u neku izglednu priliku za postizanje pogotka, smo nekak promašili, lopta nije bila kvalitetna, slaba i te one stvari. To su one stvari koje su mogle biti šanse, a nikad nećeš to vidjeti na sažecima. Jer to niko ne zanima, jesi ti fulo dodavanje koje je trebalo nekog izbaciti u priliku za gol. Počeli smo bolje raditi prekide, golmana igrača nešto smo mi malo imali, ali ostaje žal, polufinale velika prilika. Nije bilo publike, nije mjeti bio korektan, sve korektno je i ekipo, sve. Bili su dobri uvjeti za da napraviti nešto više i nismo uspjeli. Žala nema, da dali smo sve kaj smo imali, nismo bili možda na nekoj razini koju smo očekivali, ali Miša je poslije osvojio i to im čestitam.
sad sljedeća sezona, kad kreću pripreme i imate li sad kakve planove, možda ne znam i pripremne utakmice isto s obzirom i na to stanje s koronom? Da li znate, jeste li upoznati sad? Pa, nova sezona bi trebala startati 2.10. To je sad neki, nisam sad dobio informaciju da li je to potvrđeno, isto se prate ovakve stvari. Šta će reći stožer i šta će biti sa koronom? Mi startamo 25.8. bez obzira na sve. 25.8. i većinu stvari ćemo odraditi u Zagrebu. Planiran je jedan neke mini pripreme u 4-5 dana, ali to još nije definirano, ali isto će biti u Hrvatskoj. Pripremne utakmice su neke dogovorene, termini jesu, ali sad opet s protivnicima gledamo kako će i oni početi, da bude tu i malo od njih drugoligaša za početak, oni isto kasnije malo kreću s prvenstvom. U planu su. Kako ste zadovoljni svojim igračkim kadrom? Bilo je promjena, odlazaka, dolazaka? Ćemo, nakon dugo vremena ćemo biti definitivno drugačiji. Znači, nama je sad otišlo 6 igrača i Matija koji zbog povrede će staviti se u mirovanje, ako kod njih i kod njega je uvijek pod upitnikom, njega ne treba otpisati, to su još njegove najbolje godine, malo je mlađi od mene. Tišlo, sva tri lijeva beka, znači Šulantić, Gagulić, Grbić, Matija sam rekao, dva vratara su nam otišla, što je mudranja Pave i očekivano, kad smo vidjeli te probleme, on radi sezonu, ima taj takav ritam koji se ne poklapa sa obavezama u futsalu. Sad teško da bi ga mi mogli dočekati, da ostanemo na dva vratara i Karlo Maloševac je otišao u belgijski jedan klub i koliko mi je žao što je otišao od nas, toliko mi je drago zbog njega. On je definitivno dečko koji je to jako, jako zaslužio. I Čekol u prvu talijansku ligu, što je teško ne možeš ti. To je ambicija i to je nekako razumljivo. Da ode, da proba i da se bavi malo iraznim futsalom. Uvijek je plan imati tri vratara i po tri igrača na svakoj poziciji. Sad mi to još nemamo, ali smo napravili solidno, mogu reći jako dobru momčad i ostavili smo se ta dva mjesta otvorena. Znači, prelazni rok još traje, ima vremena, ima još igrača s kojom smo mi razgovarali i razgovaramo. Pa ćemo vidjeti kako će se to raspustiti. Znači, nismo htjeli sad ono, mi moramo, ne znam, 15.8. ima to, ne moramo. Imamo okusnicu, zadržali smo, znači, Mario Herceg je ostao na golu, Kanjuh Mužar na poziciji zadnjeg igrača, Grbaša je desno i sva tri pivota. Penava, Prgović, Mudrinja su ostali s nama. To je bilo nam bitno, znači Kičma koji znaju što je futsal Dinamo, na koji ćemo nadovezati ove mlade i doći će sad naši bivši juniori, neki sadašnji će biti priključeni, uvijek kad zasluže su priključeni, makar trenizima, kad ima prostora ih skinemo na utakmicama da malo dožive tu cijelu atmosferu, da vide šta ih čeka u budućnosti. Sad kad ste spomenuli juniore, vi ste ih vodili, znate otprilike kako dišu, kako igraju, neka očekivanja vaša za prvu sezonu? Da. Koliko kažem, volim i ponosan sam na to što sam trener futsal Dinama, toliko volim i sretan sam što sam sa juniorima i to je nekako u mojem dogovoru bilo pitanje ljudi iz kluba će mi to smetati, oduzimati, rekao, to mi je ono duševna hrana, biti s njima mi je, stvarno su predivni dečki, u futsalu smo kupili sad takvu jednu grupu momaka, imamo 3-4 treninga plus neka utakmica, ako nije službena, neka liga neslužbena, prijavljena, gdje su se oni jako zbližili, imamo puno zajedničkih ono, i akcija, ne samo treninga, nego i nekih drugih druženja. Očekujem dosta, ja kroz juniorski staž ne bih premao da oni pobjeđuju u juniorskom nogometu. Znači to kad je najljepše, da uvijek atmosfera najbolja kroz neke pobjede, ali da danas sutra kad dođu u kadar prve ekipe, da znaju šta ih čeka. Znači ja sam prošle godine protiv Milana na Šalati, svoju trojicu, znači s koji će Mužar je već bio stari prekaljeni, naši, iako mu ovo je treća sezona, a prva seniorska. Znači sad je stari iskusni igrač ima 19 godina, ima 2. godište. I Filip Novak je sad cijelo proljeće bio s nama, skidao sam svakoj tekmi, liga je bilo takva da nije dobio priliku da igra, ali isto kad pričam s njim, rekao sad Filipe vidio si kako to izgleda, kako mi pripremamo, kako drugi rade, upoznati se malo s dvoranama, s protivnicima i tako, bit će ti sve jasno. On isto odigra malo na Šelati. Toni Vučković, bio najbolji strelac juniorske lige na poziciji lijevog beka. Isto je dobio 2-3 minute na Šelati da osjeti sve to. On je malo došao iz Zadra u Zagreb, pa se nešto malo zlijedio, faks ovo, pa smo mi dali malo više da se posveti juniorima, da opterećenje biti dio i prve momčadi i novi grad i tako sve. I Jure Jakovljević. On je još junior, pisao je medicinski faks, tako da ne znam, moram s njim isto vidjeti koliko će to biti prostora.
da ga sad ne forsiramo, moraš da on vidi malo prva godina kako će napraviti sebi raspored, ali uvijek je u razgovorima smo i oni znaju šta njih čekam. Čekam dosta, čekam da će igrati sigurno, mene nije strah, ja ih ne bi ni zvao, tražili bi druge igrače. Da ne vjerujemo u to u našu omensku školu, školu Futsal Dinama, da ćemo iz nje dobiti igrače za prvu momčad, ja imali bi, ali ne bi, mislim, sad ne znam, zapetljio sam se, ali vjerujem u njih, vjerujem. Ovi gađi koji su tišli, Maloševac, Šulentić, Gagulić, Čekol, prije toga Dekanić i Hercigonja, svi su oni prošli jomarsku školu u Futsal Dinama i 3-4-5 godina su bili igrači koji su igrali i koji su doprinosili i trebali su sad neke nove sredine, nove izazove. Meni je žao, postanu ti naravno i prijatelji i želim svu sreću. Spomenuli ste Šalatu, tradicionalnu već Šalatu, pa kakvi su planovi sad, isto spomenuli ste, jel čekate, pratite uvijek odluke stožera, a za sada, jel znate, barem okvirno? U klubu su planove da će se Šalata održati. Sad, do kraja ovog tjedna čekamo odluku stožera, poslali smo upit, pošto se to igra na otvorenom, da li je, će biti sa prisustvom gledatelja, to je predstavljanje ekipe navijačima. Sad ne predstavimo ekipu praznim tribinama ili kamerama. Ok, vjerujem, ali opet vjerujem, imamo sposobne ljude u klubu koji uvijek nešto će napraviti uz toga. Protivnika imamo, znači mogu odmah reći, protivnik je prvak Švedske, Hammarby. S njima, ako ne bude Šalata, vjerujem da će biti, znači to je, imaš, to je na 5.9. bi trebao biti datum Šalate. Protivnika imamo, oni će doći u Zagrebu, u okolicu i s njima ćemo imati prve pripremne utakmice. Kakav je vaš stav glede malog nogometa u Hrvatskoj? Kakva je kvaliteta? Evo sad puno je odlazaka igrača, ne samo iz Dinama, nego općenito iz Hrvatske lige. Pa me zanima, smatrate li da će ostati kvaliteta ista? I što radite, recimo, vi imate tako i škole, pa da li drugi klubovi, ako ste upoznati, naravno rade na tome, na tim svojim školama, kako se oni pripremaju na te odlaske? Pa sad u klubovima rade jako sposobni ljudi, sad nekako je ta cijela klima u futsalu je puno bolja. Prošle godine liga je bila stvarno jaka. Stvarno, nije bilo, sad ili bilo, nije bilo prostora možda za mlade igrače. Ove godine će biti sigurno više prostora za mlade igrače. Ambicije klubova će ostati iste. Znači, naše ambicije su iste. Mi ćemo opet pokušati i doći do što boljeg mjesta u ovom regularnom dijelu i opet ćemo, pet godina smo bili u polufinalu, sad neko govori, i kad neko kaže opet ispali u polufinalu. Dakle, nema puno ekipa koje su svake godine u polufinalu, nije to baš opet. Dođeš do nečeg i sad nešto fali. Da li fali? Fali, ali to su neke tekme gdje smo si kratak za neku loptu. Odlazaka ima, da, odlazaka ima. Ali klubo će se snaći. Ja vjerujem u seniorske momčadi da će biti, opet svako će napraviti najbolje što može. Možda bude manje, malo manje stranaca. Prošle godine mi nismo imali strance. Omiš nije imao strance. Sad ne govorim, ali ostali jesu. I to su dobri stranci. Stranci koji su imali zavidne karijere i koji su još došli u dobrim godinama. Znači nisu došli u nekom zalasku. I onda su vidjeli da ova nije liga u kojoj se može samo tako doći malo vidjeti i pokazati da se ti nešto bolje, nek su bili da ne mogu. Ti puno ih je klubova bilo nezadovoljno sa svojim strancima i nisu ih ostavili do kraja sezone. Kad je bila ova kriza sa koronom, dosta stranaca je već onda otišlo. Kakva je situacija sa školom futsala u Dinamu? Koja godišta sve treniraju? Kakav je odaziv najmlađih? Situacija je sjajna. Znači, ovo je sad situacija kad gledaš školu Futsal Dinama, kako smo mi rasli kao klub i kao škola, jer sam došao prije par godina da je bilo malo djece, pa smo trenirali par godina spojenih. Neko to je sad postala škola, ne spređujem, ko nogometna. Znači, mi imamo djecu od 2015. do 2002. godišta. Znači, svaka kategorija ima svog trenera, svoj termin u dvorani, što ono, vjerujem, nije lako naći. Znači, neki nogometni klub ima svoj teren i onda on ga je dobio, onda on podijeli po satima po danu godišta. Mi moramo naći dvoranu i da bude to uvijek fiksno, da roditelji zna se organizirati, ne možemo reći danas je ovako, sutra je ovako, i došli smo do toga da je to posloženo. Da 7 trenera radi u školi Futsal Dinamo.
Znači odaziv je odličan. Odaziv djece je odličan, sve, svaki dan sve više i više. Sad smo počeli sa otvorenim treninzima, znači od ponedjeljka, sljedeća dva tjedna, u 19 sati u dvorani Megaton na Črnomercu. Besplatno, kogod želi probati, ali to je jedan put, ali to svih 10 puta, sad već ne može 10 puta jer je prošlo 2 dana, je dobrodošao. Znači može doći igrač koji igra i veliki nogomet negdje, to jest nogomet, jer nogomet je nogomet, ne znam, veći. I može probati, pa možda vidjeti pa malo nogomet, pa paralelno si uskladiti neke obaveze, vidjeti da mu futsal može samo napredovati. Znači, jako dobar sport i za nogometaše koji žele samo napredovati, a i koji se žele prebaciti ako već vide da nisu u nogometu, može po svojim karakteristikama ili su prošli nešto, nisu zadovoljni. Kod nas će biti definitivno zadovoljni. Evo za kraj, klub je pokrenuo akciju Plavi prijatelj, pa što nam ovako možete reći o toj akciji? Da, više jedna u nizu sjajnih akcija koje klub radi i ono, uvijek mi je drago i s njima sam na svakodnevnoj bazi i znam šta rade i znam šta smišljaju i uvijek se iznenadim koliko to dobro, koliko dobre stvari izađu iz ono, njihovih glava tog našeg marketinga. Znači, Plavi prijatelj je prilika ljudima da, firmama, kafićima, bilo kome da pokaže ljubav prema Futsal Dinamu, ljubav prema plavoj boji općenito. Znači, on za jednu određenu cifru, znači 1,5 kuna u godini dana, postaje Plavi prijatelj kluba, to je donacija za kojom dobija neke beneficije od kluba. Dobije dres sa personalizirani, sa natpisom kojim on želi, dobije godišnju ulaznicu, dobije mjesto na zidu u dvorani u kojem igramo, znači izloženi ko želi to, znači ne može, ima nekoliko njih koji nisu htjeli da žele pomoć, žele biti Plavi prijatelji, nisu. Željeli da se njihova imena vide i ima na našem webu također njihov zid Plavog prijatelja i dva mjesta na donatorskoj večeri na kraju godine. Na donatorskoj božićnoj, kako će se to zvati, neki domjenak. Nadam se da nisam nešto zaboravio, to je malo manje moje područje, ali nevjerojatno je nam da je u prvih nekoliko dana 70 i nešto ljudi odmah i sad ne znam da koliko je narasto, nisam htio pitati da sad tu razbacujem i da znam kao te podatke, ali ono, nešto prekrasno i to nas sve tjera da budemo još bolji, da se više trudimo i to igrači znaju, svjesni su gdje dolaze i koja to je odgovornost prema svakom navijaču. Jer tu sad, vjerujte, dolazi ljudi i slikanje, tu se kupuju rođendani dresova igrača prve ekipe. Znači, cura kupi dečku dres od nekog našeg igrača. Znači, to je futsal. Nije to kupila dres od neke poznate svjetske zvijezde, pa... Znači, naraslo je sve, cijela priča Futsal Dinama je narasla i kažem, ponosio se kad sam dio toga i uvijek ću dati sve od sebe. Bio trener djece najmanje ili bio volonter ili bilo gdje god klub postavi, dok će mi klub htjeti, ja ću biti tu. Evo, ja vam želim svu sreću na dolazećoj sezoni. Hvala što ste bili moji večerašnji gost. Mi smo došli do kraja još jedne svakodnevice. Ostanite uz program Jabuke TV-a. Mi se vidimo već sutra. Laka vam noć.